kad nas svijek dijeli kuću koji. Priča o mjestu gdje živi jedna mala Crna Gora. Majka mi je dok je umrla sve je plakala, sve je ćela tamo dide. Sad ne znamo jesmo Crnogorci, jel Turci, ne znamo, narod smo. Da djecu otarasim, ja bi mislio tamo da umre. Serijal Putevi nade Turska. Subota na prvom u 20.45 i na satelitskom programu u 20 sati.